Isus nekaže samo nespiješ to, nespiješ to, nespiješ ono. To stoji već u starom zavjetu što Bog kaže nespiješ. Nego Isus kaže ovo moraš činiti. Ovo se povinam da činiš. Ne samo da izbjegavaš to i to i to, nego ovo moraš činiti. Šta to Isus posebno da daš nam? Ljubav. Voli čovječe Boga iza svega, a voli bližnjega svoga kao sebe samoga. Ljubite se međusobno, da bi i cijeli svijet prepoznao da je mene Otac poslao kao vašega spasitelja. Ne samo to, nego pođite po svijetu svijetu i propovijedajte svim ljudima, svim generacijama, svim narodima ovo što ste čuli od mene, moju istinu. A istina moja sadrži, Bog je tako volio svijet da je svoga sina poslao na svijet da vjeda ne propade koji mi namjetuje. Nemoj zakopčati to spasensko Isusovo djelo samo u mali svoj pretinac svoga srca i ja samo da ja spasim svoju dušu. Baš me briga za duše mojih roditelja, mojih braća i sestara, mojih susjeda, mojih sunarodnjaka, mojih suvremenika. Ne tako, ne tako. Učinite sve narode mojim učenicima, to je Isusov nalog. Isus će reći, evo ja vam dajem svoj mir, ne kao onaj koji svijet daje. Što to znači? Bez mene ne možete ništa učiniti, ne možete biti sretni, ne možete biti mirni. Nećemo prestati. To je tako Isusova. Ništa od onoga što je svijet. Jer je svijet Boži Bog stvorio, a ne đavo. Prema tome, uzet ćemo od svijeta onoliko i on. Koliko nas i što nas dovodi bliže Bogu, stvoritelju svega što postoji i našemu bližnjemu koji je slika Boža. Slika Boža. I nećemo iskoristiti našega bližnjega, ni njega, ni nju, ni njih, za svoje neke egoistične prohtjeve. Nego toliko ćemo mi se približiti njoj i njemu i njima koliko nas oni vode blizu Isusu, blizu Bogu. A sve ono što nas odvraća od Boga, to ćemo i mi odgurnuti od sebe. Tako ćemo imati Isusov mir u sebi. Tako ćemo biti slobodni, slobodni, ne robovi, neki uskih, kratkotrajnih užitaka i radosti. Jer Isus daje ne samo od danas do sutra sreću, nego vječnu sreću. Crkva nije jedna mala izolirana zajednica polusretnika ili kvazi sretnika, nego je crkva Božje djelo, Božja nadležnost u ovome svijetu, sastavljena od živih ljudi, od živih srdaca, za koje je Isus rekao, uzeći od vas srce kameno, a to srce kameno nisam stvorio ja, nego želim.